Poštovanje svima, ja sam Douglas Krsija, a ovo bi bio još jedan zadatak iz teme linearne nejednačine sa razlocima. Sad, kažemo linearne nejednačine, a u brojniku imamo x na kvadrat. Dakle, u brojniku imamo jednu nepotpunu kvadratnu funkciju ili kvadratnu jednačinu, kako bi mogli reći. I upravo ta činjenica da je nepotpuna nam olakšava da je vrlo lako rastavimo na proste faktore, odnosno da izraz x na kvadrat minus 2x predstavimo kao proizvod dva broja. Da imamo gore kvadratni trinom, tu bi onda bilo malo teže. Ali to ostavimo za naredni video. Dakle, x na kvadrat minus 2x možemo prikladati kao proizvod dva broja tako što izvučemo x, jel tako? Jer za x na kvadrat i minus 2x zajedničko je x. Dakle, x što množi x minus 2 kroz x plus 3 i imamo jedan linearni oblik nejednačini. Dobro, kad ovako imate da nepoznata množi drugi izraz gdje se također pojavljuje nepoznata, onda je problem najlakše rješavati pomoću tablice. Dakle, odredimo nule, za prvo x u brojniku bilo bi, ajde rećemo x1 da je 0, za drugo x iz brojnika, x2 vrijedi da je 2, znači ovo nam dolazi iz brojnika, a za x iz nazivnika vrijedi, znači to je x3, da je jednako minus 3. Znači ovo nam dolazi iz nazivnika. I sad crtamo 5 uspravnih linija, minus beskonačno, najmanja je minus 3. Minus 3, pa onda imamo nulu, pa imamo dvicu i na kraju linija za plus beskonačno. Dobro. Strogo veći, pa se nijedno rješenje ne uključuje, a razlomak je veći od 0. Dobro, minus 3 nam dolazi iz nazivnika, znači x plus 3. 0 nam dolazi od x i dvica nam dolazi od x minus 2. Dobro, idemo. X plus 3. Dakle, prije x je znak plus, pa je prije rješenja minus, poslije rješenja je plus. I ovdje kod x, znači prije x znak je plus, pa je prije nule, odnosno rješenja minus, poslije rješenja je plus. X minus 2, isti slučaj. Prije rješenja minus, poslije rješenja plus. Ovako kad imate više redova, pa kad posmatrate određenu kolonu gdje ima i minusa i plusiva, pažnju ne treba toliko obraćati na pluseve koliko na minuse. I kažemo, ako imamo neparan broj minusa, onda je kao krajnji rezultat minus. Ovdje imamo 3 minusa, pa će biti minus, to je neparan broj. U sljedećoj koloni imamo paran broj minusa, pa je plus. U sljedećoj koloni opet imamo neparan broj minusa, pa je minus. I ovdje imamo samo pluseve, pa je plus. Kako je razlomak veći od 0, nas interesuje samo tamo gdje su plusevi. Znači to su intervali od minus 3 do 0 i od dvice do plus beskonačno. Kako se ništa ne uključuje, rećemo da x pripada od minus 3
do nule, unija 2 do plus beskonačno. Eto narode, to bi bilo to. Do nekog novog zadatka. Puno pozdrava od Vaskrsi. Čujemo se.